Zimzograd će svim posjetiocima ponuditi mnoštvo sadržaja, od muzike, zabave pa sve do sjajnog raspoloženja, baš kao što je to bio slučaj i minule godine, kada je preko 100.000 ljudi posjetilo ovu zimsku manifestaciju u gradu na Vrbasu. Direktor turističke organizacije Banja Luka, Ostoja Barašin, vjeruje da će i ovog puta veliki broj građana doći da posjeti zimski grad. Ja i ove godine, kao i prošle godine, izražavam nadu da će ovo biti zaista u dugoj budućnosti grad u gradu, grad koji će svi jedva čekati i koji će uživati u svem onome što zimska čarolija i Zimzograd budu nudili građanima. Direktorica agencije Mint Milena Đekić istakla je kako će u odnosu na prošlogodišnju manifestaciju ponuda u Zimzogradu biti poboljšana, kao i da će organizovati nekoliko humanitarnih akcija. Ove godine ćemo biti dio jedne velike humanitarne akcije Hrabrim srcima u organizaciji Kabineta predsjednika Republike, gdje ćemo svi izlagači imati priliku i posjetioci da učestvuju pozivom na broj, doniraju određenu vrijednost, jednu marku čini mi se, za pomoć djeci koja budu cilj te manifestacije. Na ovogodišnjoj manifestaciji nastupit će veliki broj muzičkih bendova iz cijelog regiona, a za 11. decembar predviđen je nastup hrvatske i latino grupe Kubizmo. Generalni sponzor Zimzograda i ove godine je kompanija Emtel.